Sve vas lijepo pozdravljam. Evo, završila je 17. sjednica Predsjedništva Hrvatskog sabora. Imali smo nekoliko zanimljivih rasprava i odluka. Najvažnija je svakako ta da se od sutra zastupnice i zastupnici vraćaju u sabornicu. Dakle, s obzirom na preporuku stožera da se predstavnička tijela sada mogu održavati u punom broju i Hrvatski sabor radit će sa 151 zastupnicom i zastupnikom u sabornici. Morali smo iz tog razloga poništiti, staviti izvan snage jednu odluku koja je definirala rad sabornika, zastupnika i zastupnica i u ostalim prostorijama. Tako da od sutra svi smo ponovo na jednome mjestu, što će značajno olakšati i rad i postupak glasovanja. I svi smo zbog toga dosta radosni, ali zadržat ćemo i dalje maske, s obzirom da je preporuka stožera da maske i dalje trebaju biti u zatvorenim prostorima, s obzirom i da je sada puno veći broj zastupnika i logična je odluka da maske zastupnici i zastupnice nose, osim naravno predsjedavajući, govornik za glavnom govornicom, kao i oni zastupnici koji govore s mjesta, u tom trenutku mogu masku skinuti i nakon toga, nakon što izgovore što su htjeli, masku vraćaju. Ostale isto tako odluke vezane za minutažu govora, koje proizlaze iz članka 293b, ostaju i dalje na snazi. Imali smo jedan prijedlog za koji smo se dogovorili da ćemo ga razmotriti, a tiče se znači novih pravila oko dužine govora. Zamijećeno je, vjerojatno i vi, predstavnici medija, primijetili ste da rasprave s obzirom na povećani broj klubova i velik broj zastupnika koji žele raspravljati, jako dugo traju, pa ćemo vidjeti sada što će predložiti klubovi, kako učiniti raspravu učinkovitijom, bržom, atraktivnijom. Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav je nadležno tijelo koje će zaprimiti prijedloge klubova zastupnika, pa ćemo nakon toga procijeniti da li možda ćemo malo mijenjati i pravila da bi rasprave bile zanimljivije i brže i atraktivnije za naše gledatelje. Druga stvar koju smo isto tako izglasali jest raspored sjedenja. Definirana su sada precizno mjesta na kojima sjede klubovi zastupnika, na kojima sjede i zastupnici i zastupnici pojedinačno, tako da ćete od petka moći vrlo jednostavno pratiti ko je po kojoj točci kako glasovao. Izvijestio sam isto tako kolegice i kolege da će ova sjednica trajati do 8. travnja, nakon čega ćemo već tradicionalno za veliki tjedan napraviti stanku i nastaviti odmah nakon Uskrsa u srijedu, mislim da je 20. travnja, i onda bismo radili sve do kraja, 13 tjedana do 15. srpnja. Pod točkom razno imali smo prijedlog zastupnika Bauka koji se tiče naknada za odvojeni život. I zaključili smo da će klubovi zastupnika se očitovati o tom prijedlogu i svoje prijedloge dostaviti Odboru za izbor, imenovanje i upravne poslove koje je nadležno saborsko tijelo, i nakon toga vidjet ćemo kakva će biti konačna odluka oko te naknade za odvojeni život. To su bile ključne teme, sada vas pozivam ako imate na pitanja.